Različitih boja, materijala. Na kraju ćete odabrati onu koja vam se najviše sviđa. Kod kupnje sjedeće garniture važno je još da vam ona stane u za nju predviđeni prostor, jer u prodavaonici sve one izgledaju manje. A što je s kvalitetom? Bilo bi poželjno otvoriti tu garnituru koju kupujemo, vidjeti kakva je konstrukcija. Ako smatram da je konstrukcija dovoljno čvrsta, znači da izdrži našu djecu ili možda nekog koje je malo veće tjelesne težine, onda ju možemo kupiti. Također bi trebali obratiti pažnju i na tkaninu, vrstu tkanine. Znači, netko preferira kožu, ja znam da je ona ok, ali u ljetnom periodu nije baš poželjno. Zato dizajnerica preporučuje tkanine koje se mogu čistiti, takozvane Aqua Clean. Birate li tamnije boje, neke se mrlje neće ni vidjeti. Posljednjih su godina posebno u modi duboka sjedišta, pa takve garniture mogu poslužiti i za prileći, ali dugotrajno spavanje na njima se ne preporučuje. Današnji dizajn uspjeli smo i dizajnirati, znači jednu moderniju verziju koja je nešto dublja, gdje su jastuci pomični, znači nisu fiksni, ali kažem, ona ima isto svoje nekakve prednosti i mane. Mana je to da možda nije dovoljno kvalitetno to ležanje, znači nema svoj madrac, pa moramo provjeriti da li smo mi spremni spavati na takvom dvosjedu ili da nam to bude kao pomoćni ležaj. A znaju biti i nezgodne za sjedenje, pa je uvijek dobro da se dubina sjedišta može regulirati. Jedan od dijelova doma koji treba birati kvalitetno je kuhinja. Definicija kvalitetne kuhinje je znači kvalitetan okov i kvalitetan korpus. Tako da mi možemo s vremenom kad nam dosade recimo eventualno ručkice ili fronte, možemo to zamijeniti nekim novim bojom, modelom. Imamo tu šansu. Korpus od punog drveta dizajnerica ne preporučuje, već i veral, ali važno je da on bude gušće strukture. Druga važna stvar kod kuhinje su okovi, odnosno izvlačne ladice, to jest okovi za vrata. Nakon biranja kvalitetne osnove, kuhinja može i svako toliko jednostavno mijenjati lice. Pogotovo za žene, specifično, da nam brzo dosade nekakve stvari. Znači, možemo promijeniti radnu ploču, zatim možemo promijeniti ručkice, znači možemo promijeniti fronte gornjih elemenata, možemo promijeniti donje. Znači, imamo 15 godina, 20 mijenja, znači dio po dio, ako nismo zainteresirani da se promijeni cijeli dizajn. Nakon kuhinje selimo se u spavaću sobu. Ako imamo mogućnost za ormar pomjeri, ja bih ga svakako preporučila, jer danas je to već ono normalno. Znači, ormar pomjeri znači da ćemo od poda do stropa, od zida do zida, znači određenu dubinu moći iskoristiti sve i moći ćemo se napraviti raspored koji si želimo. Njihove fronte, vodilice, vrata, nešto je što se može mijenjati, ali kao i kod kuhinje, važan je korpus. Što je bolji kompozitni veral, znači gušći, ja bi to preporučila tako i u garderobama. Pogotovo bi trebalo obratiti pažnju ako su neke police recimo šireg formata, da su to recimo 25 mm debljine i tako dalje, da ne bi došlo do uvijanja materijala. Znači, uvijek radije dati malo više novaca, znači za neke deblje strukture, možda nekakve nosive police od čelika i tako dalje, nego šparat na tim dijelovima, ja sam već rekla, to traje 30 i 40 godina. Hoćete li birati klizna ili zaokretna vrata, ovisit će o tome koliko imate mjesta za njihovo otvaranje. A ono što će vam svakako dobro doći je rasvjeta. Rasvjeta može biti u korpusu ugrađena, a može biti i izvan korpusa, znači ispred vrata, tako kad otvorimo da vidimo sadržaj našeg ormara. Sve su to detalji koji će vam biti praktični, ali s obzirom na to koliko će ovi komadi namještaja vjerojatno krasiti vaš dom, nemojte zaboraviti, kvaliteta je na prvom mjestu.